Poštovani čitatelji i gledatelji portala Prigorski HR, s nama su večeras križevačke hrvatske kraljice, brončane kraljice, Dora i Larisa Kalaus, dobrodošle! Hvala! Eto, dočekao je ovdje djevojke vatromet, ima tu i ljudi koji su se spontano okupili. Kakav je osjećaj? Nestvaran. Stvarno je prekrasno vratiti se nakon svega što smo napravile, postigle povijesnog uspjeha, doći u Križevce i doći zapravo u svoju, ne znam, domaju za blagdane s obitelji. Sjajna ste ekipa. Dakle, igrali ste iz utakmice u utakmicu i osjećalo se da imate snagu i da znate da možete. Da, mislim da smo od početka, znači te prve utakmice u kojoj smo vidjeli da možemo i kad smo pobjedili tu prvu utakmicu, da je onda baš timski duh i to zajedništvo došlo na neku još višu razinu od one početne i da smo onda počeli mi još više vjerovati da je od toga sve krenulo. Pratili ste društvene mreže, pratili ste medije, bilo je super, dakle takva jedna super emocija je bila iz cijele domovine, sigurno ste to pratile. Da, čini mi se zapravo da smo postali neka senzacija zbog toga što smo cijelo vrijeme se nekako smijale na terenu, veselile jedna na drugu, gledale i da kažemo specifično slavile, mislim da je to isto možda ljude oduševilo u vremenima kakva jesu, i to taj neki način naše proslave i zapravo samo veselje zbog pobjeda. Povijesni uspjeh, bronca na europskom prvenstvu, ali uskoro je i svjetsko prvenstvo. Da, znači ovo nije samo veliki uspjeh za to što smo ušle u polufinale zapravo, nego zato što smo se plasirale na svjetsko prvenstvo direktno i to nakon što nas 11 godina nije bilo na svjetskom prvenstvu. Znači nije samo za europsko prvenstvo i medalja, nego samo i ono što nosi dalje. Da. Larisa, utakmica za broncu. Odlična obrana, odlične asistencije, ali osjetio se taj da toliko jako želiš zabiti taj gol. Izgarala si od želje. Pa da, nekak je bilo više ono, ako nemamo kaj, dodaj pa nek šutne Lara preko bloka, ali da, mislim, naravno, svaka od nas je žela zabiti gol u toj ključnoj utakmici i nekako doprinijeti ekipi još više. Nema veze što nista, nije mi žao ni zbog pokušaja, niti zbog bilo čega, jer je to sve bio dio timskog truda. Bile su one dvije izvedbe protiv Francuske i Norveške. Što vam je u tim trenucima i nakon tih utakmica rekao izbornik Šoštarić? Pa mislim da je nakon jedne i druge utakmice, nakon poraza, bilo rečeno da je sve što smo do sad radile odlično. Da smo zapravo, ono što je izbornik rekao nakon te utakmice s Francuskom, rekao je da smo na ovom turniru odigrale 50 minuta lošeg rukometa. To je bilo možda to prvo poluvrijeme protiv Francuske i zadnjih 20 minuta protiv Norveške i da nemamo za čime žaliti. Da smo sve do sad dobro napravile i da se trebamo boriti za tu medalju, za treće mjesto i da je to zapravo bilo ono i nakon poraza i nakon svega nisu nas dočekale kritike nego samo pozitivno. I da je to bio još jedan motiv za tu brončanu medalju. Uskoro nam je Božić. Prekrasan božićni poklon za cijelu Hrvatsku. Ovo je prigoda da i vi čestitate i zahvalite svima koji su bili najviše uz vas. Da, ponajviše bi se zahvalile ovim pratiteljima i čitateljima i navijačima iz Križevaca i okolice. Hvala vam što ste bili uz nas i što ste vjerovali uz nas i ovim povodom želim čestiti i blagoslovljen Božić. Da, sve najbolje, uživajte s obiteljima koliko god možete. Pozdravljamo i mi vas, želimo vam svako dobro povodom božićnih i novogodišnjih blagdana i cure, svaka vam čast i pratimo vas na svjetskom prvenstvu, jedva čekamo da to dođe. Hvala. Jedan veliki pozdrav i za naše gledatelje portala. Živjeli, pozdrav!